Posjetitelji predavanja Kristine Bašić mogli su saznati nešto više o važnosti vršnjačke potpore djeci s poteškoćama u razvoju. Sveučilišna specijalistica rane intervencije govorila je o primjerima iz vlastite prakse u dječjem vrtiću Medo Brundo. Inkluzija je nešto što se promiče, što se potiče. U biti se ispostavilo da djeca vršnjaci, znači kod tipičnog razvoja, su još više poboljšali svoje neke socijalne vještine nego prije. Zbližili su se sa djecom, znači lakše su ulazili u interakciju s njima i znači bolje prihvaćaju različitost, što je danas stvarno sve više potrebno. Pozitivno su reagirali i roditelji. Roditelji djece sa teškoćama su primijetili razliku kod svoje djece u komunikaciji sa drugom djecom, a roditelji djece tipičnog razvoja su biti ponosni na svoju djecu što su empatični, velikodušni, nesebični i eto, imaju nove prijatelje. Predavanje se održalo u sklopu tjedna posvećenog osobama s invaliditetom Volim život. Jedna od najzaslužnijih za afirmaciju ove manifestacije i njezin nastanak zasigurno je i Petra Žuvela, logopetica u dječjem vrtiću Žirek. Inicijativa je krenula od moje prijateljice Ivne Ivanković i mene zajedno, kada smo razmišljali o tome da Međunarodni dan osoba s invaliditetom, koji je 3. prosinca, ipak malo više oplemenimo, da u tim danima pokažemo što sve osobe s invaliditetom mogu, kako žive, koje talente imaju, čime se sve bave i na koji način se nose sa izazovima života. 4. izdanje ove manifestacije privuklo je veliku pažnju i organizatori su zadovoljni odazivom posjetitelja. Vremena su takva da ljudi stvarno imaju puno posla, orijentirani su na sebe, na svoje obitelji i jako sam se iznenadila. Sve je do sada bilo jako posjećeno, lijepo, najviše me razveselila predstava djece iz Centra za odgoj i obrazovanje i kad sam vidjela koliko je ljudi došlo pogledati predstavu, zaista me to razveselilo. Velika Gorica priprema se i za usvajanje 3. strategije za izjednačavanje mogućnosti i prava za osobe s invaliditetom, koja bi trebala osigurati bolje uvjete za zapošljavanje i integraciju osoba s invaliditetom u društvo.